trebamo hrabro govoriti. I u tom pregovaračkom sustavu opet o nama Hrvatima u Bosni i Hercegovini kao da ne postojimo. Kao što su nas htjeli u prvom Daytonu žive pokopati, kao da i sada žele reći da ne postojimo. Želimo zajedno narod biti istog jezika, iste kulture, iste vjere. Zato Hrvatska, nemoj se stidjeti svoga naroda. Nemoj ni kompleks nabijati kao da smo istinski teret vama, nego da smo tamo kao narod koji ima pravo opstati, pravo biti ono što jest. Crtajte te entitete kak hoćete, ali nemate pravo me izmjestiti iz mog rodnog kraja, iz moga zavičaja. Nemate pravo zanijekati da budem i Hrvat i katolik s drugima i s drugačijima. Niko taj mandat nema.